Bok svima! Pred nama je još jedan video iz serijala Moj Vukovar koji donosi zanimljivosti o meni najdražem gradu na Dunavu, a ovaj puta doslovno ćemo zaploviti Dunavom i poći na Vukovarcima najdraži i najbliži otok, Vukovarsku Adu. Ada vam je zapravo riječni pješčani otok koji zbog toka ili vodostaja rijeke može mijenjati svoj oblik, a Vukovarska Ada zapravo sastoji se od dva otoka, Velike Ade, odnosno Vukovarske Ade, i Male Ade koja je omiljeno izletište i kupalište u ljetnim mjesecima. Pogledajte zanimljiv oblik ovog malog otoka, o tome ću vam govoriti kasnije u videu, a ono što želim na početku istaknuti je da kada čujete pojam Vukovarska Ada, Vukovarci zapravo govore baš o toj maloj Adi, jer na njoj provode najviše vremena u opuštanju, zabavi, kampiranju i rekreaciji. Pa krenimo. Na lijepom plavom Dunavu odmah uz ušće rijeke Vuke i u samom centru grada nalazi se velika šetnica uz Dunav, a tu je i veslački klub ispred kojeg je plato, odnosno malo pristanište, s kojeg se, ako nemate vlastito plovilo, možete prevesti do Vukovarske Ade. Odlična stvar je da se grad Vukovar pobrinuo za čamce koji voze non stop po cijeli dan, a vožnja i povratak potpuno su besplatni. Baš to jedan je od razloga zašto mnogi s istoka Hrvatske vole doći u Vukovar i provesti slobodno vrijeme u prirodi i uživanju, a sve to samo 3 minute od centra grada. Ako do sada niste imali priliku, zaplovite sa mnom u nastavku videa i doživite ovo kratko, ali predivno putovanje Dunavom na Vukovarsku Adu. I evo ga, stigli smo za manje od 3 minute, točnije 2,5 minute lagane i ugodne vožnje Dunavom. I dok se jedna ekipa iskrcala, druga se već ukrcala i vraća se prema gradu. Tako vam je to u ljetnim mjesecima svaki dan, od ujutro do navečer. A sada je vrijeme da s gradskog vrućeg betona i plus 35 uđemo u pravu prirodnu oazu punu hladovine, mirisa roštilja, kuhanih kotlića, relaksacije i opuštanja. Pogledajte kako to izgleda i prosudite sami.
Ajde, priznajte da ste gledajući ove kadrove poželjeli baš sada biti ovdje. Kako i ne biste kada ovakvo mirno i opuštajuće prirodno okruženje imate nadomak grada. Neki dođu ovdje na sat ili dva, neki po cijeli dan provedu na otoku, a neki postave kamp i tu borave više dana, pa čak i cijelu ljetnu sezonu. Među njima su i ove dame koje iz godine u godinu kampiraju na Vukovarskoj Adi, svakodnevno se druže, a ugostile su i mene uz šalicu kave i soka i ispričale mi zašto toliko vole ovaj otok. Kavica, I šta osim kavice se tu kuha? palačinke, paprika sa jajima, pa onda tikvice, uštipci od tikvica, svašta nešto se tu uvijek nađe za napraviti da nam nije dosadno u kampu. Ja sam sad 19. sezona, prve godine se nije kampirao. Dobro, ali si Prve dolazila. godine, A ja sam jedno 15. tako. Ja sam godinu poslije, pošto je Ante moj prevozio, pa smo nas dvije redovno kuhale ovdje, dečkima, peckarile i tako. I oni su nas upoznali, jer se nismo znali prije. Samo izviđenja, Samo ono u prolazu, to je bilo to, nisam... I sad kroz godine smo se povezali kao obitelji. Ja sam pridošlica. Priraslica. Nisi pridošlica, ti si dobro došao domaćin ovdje. Ona pere suđe. 7-8 je. A i ti imaš. Ima staža, draga. Ja sam još malo puno Pa ljeto. svi krenu tako. Da. Svi krenu su došli, pa nadalje. To je početna Sad ću još faza. malo staža nadi u pemzi. Moderna perilica u prirodi, vidiš. Sušilica. Dobro, ja koliko sam shvatio, ovaj nekakvi ženski kamp. Jeste. Upravo tako. Baš tako. Žene postavljaju kamp, žene ruše kamp. Ništa muški. Žene voze stvari sa Ade, žene dovoze stvari na Adu. A muški voze nas prevoz. Jedino I ne jedan kuh. to je privremeno. I kad počnu zabijat A kolce, dobro, imamo manje, Mare. pa kad jedna su druga manje. po prstima malo, Šator ne se nosimo. to u opisu posla. Je. U opisu posla mi je bilo i dati ime ovom simpatičnom društvu. A kako se gospođe vole odmarati na otoku i plivati Dunavom, nazvao sam ih Dunavske sirene. Baš su fora ove vukovarske sirenice. Stvarno znaju uživati. Svaka im čast. Sjećate se, na početku videa sam spomenuo da upamtite oblik ovog otoka. Ako bolje promotrite, podsjetit će vas na nešto. Postoji legenda o Vukovarskoj Adi. Ova mala Ada navodno je nastala u srednjem vijeku, tamo negdje još u 15. stoljeću, kada je Dunav bio plovni put brojnim trgovačkim brodovima. A jedan od njih je navodno baš potonuo na ovom mjestu. Godinama je rijeka nanosila pijesak i oblikovala ovaj otok ispod kojeg se možda stvarno nalazi taj potonuli brod. Zanimljivo, zar ne? Ovo stvarno treba doživjeti. Ponekad je teško opisati riječima osjećaj ugode koji odiše Vukovarskom Adom. Generacije su ovdje dolazile provoditi slobodno vrijeme, a kada pogledate sve ove kadrove, valjda vam je sada jasno zašto Vukovarci toliko vole svoj Dunav. O njemu su opjevane pjesme, napisane priče, stvarane uspomene. Na kraju dana završava i druženje, a onda kreće i posljednja vožnja s otoka prema gradu. Prepričavaju se dogodovštine, planiraju neki novi susreti i gleda zalazak sunca nad Vukovarom.
Čak i rastanci budu emotivni, uz obećanje da će se ponovno sresti i prvom prilikom ovako lijepo družiti. Svakodnevne obveze zovu, a vukovarska Ada uvijek ostaje tu. Preživjela je i nadživjela oluje, suše, ledene zime i ratove. Ostala je čuvati uspomene koje će vas uvijek dočekati kada joj se vratite. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam se svidio, kliknite like i pretplatite se na ovaj YouTube kanal i podržite me u stvaranju novih videa i uspomena.